Više od 3000 ljudi svake godine u Bosni i Hercegovini umre od izloženosti zagađenju zraka, što je 9% od ukupnog broja smrtnih slučajeva, navode iz Human Rights Watcha pozivajući se na podatke Svjetske banke. Sezona zagađenja vazduha je najviše koncentrirana u zimskim mjesecima, iako se već sada, kako se navodi u izvještaju, da pretpostaviti da će ovo biti loša godina kada je riječ o kvaliteti zraka. Zrak toliko zagađen da hiljade ljudi u Bosni i Hercegovini svake godine umre zbog zagađenog zraka. Međutim, ni ovo nije dovoljno, kao što nisu bili dovoljni prethodni izvještaji, da bi natjeralo domaće naše političke elite da bilo šta uradi oko ovoga problema. Imamo sada početak još jedne predizborne trke kada tema neće biti ni zagađenje zraka, ni zagađenje voda, niti brojne divlje deponije u Bosni i Hercegovini koje ubijaju stanovnike ove zemlje. Teme su potpuno druge. BiH ima 5. najvišu stopu smrtnosti u svijetu od zagađenja zraka, koje je pojačano ugljenom, drvetom i drugim štetnim materijalima koji se koriste za grijanje. Štetu domaćinstvima donose i elektrane na ugalj. Upravo oslanjanje na drva i ugalj za zagrijavanje BiH gradove svrstava među najzagađenije u svijetu. U Bosni i Hercegovini se 2/3 stanovnika grije na čvrsta goriva. Međutim, ono o čemu smo mi svjedočili zadnjih godina nije bilo samo poskupljenje plina kojim se grije relativno mali broj stanovnika. Samo su neki 50.000 domaćinstava u Sarajevu na plinu, ali je, na primjer, ogrjevno drvo strahovito poskupjelo i to je otjeralo brojna domaćinstva na ugalj. Ono što se može napraviti jeste da se naprave opsežni programi zamjene peći, međutim toga nema. To ne bi ni previše puno koštalo. Ljudima bi značajno smanjilo troškove grijanja, dramatično bi imali čistiji zrak, međutim takvih programa nema. Hladniji period godine u fokus vraća stare probleme građana Zenice, koji je vrlo često najzagađeniji grad u zemlji. Najveći zagađivač zraka je ArcelorMittal, a iz udruženja Ekoforum navode sistemska rješenja. Prije svega moramo imati inventar, a nakon toga provoditi mjere koje se mogu, za svaki od ovih sektora imate posebne mjere. Znači, za saobraćaj to je jačanje javnog saobraćaja, generalno za kvalitet zraka u gradovima to su urbane zelene površine, jačanje urbanog zelenila, pravljenje parkova, kontrola nad izgradnjom zgrada i novih objekata, nad betonizacijom urbanih sredina. Za industriju to je investicije, ugrađivanje filtera, za promjenu tehnologije, investicije u čišće tehnologije, za energetiku više solarne energije, energije vjetra i energetska efikasnost, znači štedljivije trošenje energije. Prema izvještaju Human Rights Watcha, zdravstveni radnici su svjedočili povećanju stope respiratornih problema u područjima u blizini elektrana, dok se roditelji bore s poteškoćama djece sa astmom i bronhitisom. Svaki od 2 BiH entiteta ima odvojene pravne okvire, organizacione strukture i mreže kvalitete zraka, što otežava koordinaciju pristupa upravljanju kvalitetom zraka. Za Glas Amerike iz Sarajeva, Amina Bjelonja Muminović.